zdravinskih udruga grada Vukovara. Gospodine Šojić, izvolite. Hvala. Dragi obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, dragi gosti, branitelji, evo, imali ste priliku čuti dosta toga u izlaganjima, da se možda dotaći i šire područja bivše općine Vukovar, jer bivša općina Vukovar je, znači, cijela bila u sastavu i obrana grada Vukovara je bila tako i na takav način postavljena. Okupacijom pojedinih mjesta, pojedinih dijelova općine Vukovar, tako su i počinjena kaznena djela, odnosno ratni zločin. Ne možemo i ne smijemo, a da se ne sjetimo od Joka Babske Lovasa, Tovarnika. Općina Tompojevci, koja je imala nešto oko 2000 stanovnika, ubijeno 76 osoba. Recite mi koji je to postotak. Od mjesta Bogdanovci, koje je imalo 1100 stanovnika, ubijeno 110 ljudi. Nuštar, 63, od toga 11 žena. Ovih stvari se dotičemo. Dotičemo se i Petrovaca, mjesta sa pretežno manjinom, sinima koji su stali rame uz rame s nama, braniteljima svoje domovine, svoje države. Iz tako jednog malog mjesta 16 ljudi ubijeno. Svinjarevci 33, Berak preko 50. Neću vas zamarati brojkama jer su ogromne i prevelike. Ono što želim reći, a to je i u ime grada i gradonačelnika grada Vukovara, postoji pitanje svima ovdje nama. Nažalost, ali je to činjenica da je dosad i dosadašnjim ponašanjem su naši političari ispolitizirali ovaj skup koji ni u kom slučaju i ni u jednom trenutku neće biti usmjeren ni u jednom drugom smjeru osim u smjeru rješavanja pitanja ratnog zločina i pronalaska još uvijek gotovo 300 nestalih osoba u gradu Vukovaru. Ne uzimajući u obzir rješavanja ratnih zločina, gospoda iz politike i političkog vrha su dali sebi za pravo da zauzmu medijski prostor i pokušaju na bilo koji način okrenuti vodu na svoj mlin. Nisu se pitali kako je očevima, kako je majkama, kako je kćerima, kako je unucima poginulih, nestalih hrvatskih branitelja. Pa ni sad, evo dan prije skupa, se nitko ne pita, nego upadaju i puštaju svoje strelice, izriči to u smislu nekakvih obračuna. A gospode političari, obračunavajte se međusobno, ali nemojte preko grada natopljeno krvlju. Nemojte to raditi, to radite da ne znam. Svakodnevno šetat i gledat
ljude koji su sva ta djela činili, a čuli ste i imali ste priliku dobro poslušati i njihova imena. Ja imam još ovdje neka imena koja nikad nigdje nisu spomenuta, pa želio postaviti pitanje šta je sa gospodinom Sinim Zdravkom koji je bio zapovjednik teritorijalne obrane, koji je trenutno u Kanadi. Što radi Ministarstvo vanjskih poslova i ne izvuči dotično gospodinu? Što je s Macorama? Što je sa ostalim? Gospodin Čurčić je ugrabio jednu visoku političku stolicu po pitanju županije Vukovarsko-srijemske. Nismo mi ovdje da ga osudimo. Ali gospodine dragi, 27 godina nakon, vi šutite, a bili ste i priznali ste na skupštini županije Vukovarsko-srijemske da ste kao uposlenik UPIK-a 18. 19. i 20. bili na Ovčari. Sad imate mjesto dožupana, a šutite 27 godina o krvavom pokolju, sramo smo ljudi. Ali i sve skupa nas, jer šutimo i to gledamo. Da smo i ove imali pametni, a nismo, očito, jer ne bi došlo do ovog svega, krećem od sebe. Vjerojatno bi sve ovo davno prije bilo riješeno i cijela istočna Slavonija i onaj nije krasan jer bi bio miran, građani grada Vukovara bi bili mirni i ne bi živjeli. Ovo je jedan teror koji je jako teško opisati, jako teško ga i shvatiti. I kogod to ne razumije, mi se nećemo nikad ljutiti, jer to je ljudski. I jasno je da onaj ko nije bio tamo, on to ne može ni znati. Ali nije jasno da silovane žene šetaju i sreću svoje zborovatelje, nije jasno da tužitelj, vojni tužitelj SAO Krajine još uvijek živi, radi u gradu Vukovar. Imali ste prilike na bojici vidjeti gospodin Akik, ako se ne varam, Petar Vero, i njegovu reakciju. Oni su svi građani lijepe naše domovine, ali samo kad su pune u pitanju. I po nijednom drugom elementu nikad je nešto voli onako kao mi. Koliko još bi se dalo nabrajati i pričati? Mislim da je dovoljno, imat ćemo vremena još možda i poslije razgovarati o svemu tome. Možda bi se malo dotaknije i ovdje gospodin Milina je rekao da prioritet rješavanja ratnog zločina, da su uključeni svi i da su uključene braniteljske udruge. Meni je žao gospodina Milina, ali ja vas moram demantirati i reći da nas kao braniteljske udruge u gradu Vukovaru i u bivšoj općini Vukovaru, odnosno u županiji Vukovarsko-srijemskoj, nikad nitko nije kontaktirao. Koji je iznio činjenicu i argument da je kaznena prijava podnešena prije 10 godina. Pa zar to nije? Ima ih i od 10. Zar to nije smiješno? I neki se pitaju zašto baš sad? Pa gospoda dok čeka. I zašto baš sad? Ja ću iskoristiti sad ovu priliku i evo, ponovo ću vas sve pozvat sutra na mirni, apolitični prosvjed rješavanja
pitanja ratnog zločina. Ni jedno drugo pitanje i ni jedna druga strelica neće biti upućena nikome i nije. Hvala vam što ste me saslušali.